dame i gospodo, uvaženi predstavnici medija, novinari, dobrodošli u općinu Kušin, dobrodošli na pres konferenciju općinskog načelnika. Pres konferencija je sazvana isključivo zbog jučerašnjeg proglašenja budžeta općine Kušin od strane općinskog načelnika, obzirom da općinsko vijeće u predviđenom zakonskom roku i zakonskim rokovima, dakle, nije bilo spremno da usvoji budžet općine Kušin. Dakle, općinsko vijeće je 31.1. usvojilo nacrt odluke o budžetu općine Kušin i nacrt odluke o njegovom izvršavanju i uputilo ga u proceduru javne rasprave. Dakle, javna rasprava je provedena, završna javna rasprava gdje su učestvovali svi budžetski korisnici, dakle sve zainteresirane strane kod donošenja budžeta općine Kušin za ovu godinu. Dakle, po usvojenom nacrtu provedenoj javnoj raspravi, dakle, konačan prijedlog je također u predviđenim zakonskim poslovničkim odredbama statuta općine Kušin upućen na usvajanje općinskom vijeću. Kolegi općinskog vijeća je prihvatio, dakle, razmatranje prijedloga odluke o budžetu za ovu godinu, utvrdio termin održavanja sjednice općinskog vijeća, uvrstio budžet na dnevni red i ta procedura je završena. Ukupan budžet općine Kušin po konačnom prijedlogu je iznosio oko 4.400.000, dakle, sa svim i prihodima, i poreznim, i neporeznim, i tekućim potporama, kapitalnim grantovima, prenešenim sredstvima iz prethodnih godina namjenskim za određene projekte itd. Dakle, takav budžet je bio na sjednici koja je zakazana za 33. ove godine. Dakle, prošla subota, odnosno nedjelja, je održana sjednica. Dakle, u subotu nismo uspjeli usvojiti dnevni red da bi, dakle, zakazali ponovno nastavak 4. redovne sjednice u nedjelju. U nedjelju je vijeće usvojilo dnevni red, razmatralo prijedlog budžetskih odluka i po završenoj raspravi, dakle, nakon što općinski načelnik, ja kao načelnik nisam mogao primati određene amandmane koji je bilo 20 na ove odluke, dakle, odluku o budžetu i odluku o izvršavanju budžeta, dakle, općinsko vijeće, dakle, nije spremno bilo da usvoji odluku, usvajalo, pokazalo je određeni, evo, stepen i neodgovornost prema budžetu, prema građanima općine Kušin, dakle, nije usvojen prijedlog odluke. Dakle, za prijedlog odluke je glasalo 8 vijećnika Stranke demokratske akcije, 7 vijećnika je bilo, dakle, protiv budžeta općine Kušin, od toga 3 iz ASDA, 1 iz Stranke za BiH i po 1 iz Stranke SBB-a, Stranke penzionera i SDP-a, dok 2 vijećnika Stranke za Bosnu i Hercegovinu nisu bila prisutna na sjednici općinskog vijeća. Dakle, na takav način je općinski načelnik, odnosno općina Kušin, dovedena u poziciju da iskoristi svoje zakonske obaveze. Dakle, obaveza načelnika je da proglasi budžet. Ne radi se ni o kakvom pravu da je načelnik, dakle, evo, koristi pravo pa sad doveo do situacije da proglašava budžet. Dakle, ukoliko jasne su zakonske odredbe i federalnog i kantonalnog zakona o lokalnoj samoupravi, zakona o budžetima itd., da općinski načelnik, ukoliko u 90 dana tekuće budžetske godine općinskog vijeća ne usvoji budžet, dakle, da po isteku tog roka općinski načelnik proglašava budžet, što sam ja i u radu, evo, prvi radni dan, odnosno juče, 1. aprila, dakle, proglasio budžet onakav kakav je ponuđen općinskim vijećnicima, dakle, bez jedne jedine izmjene, dakle, bilo koje stavke. I, dakle, na taj način općina Kušin nastavlja sa radom, jer život nije prestao na području općine Kušin neusvajanjem budžeta. Općina Kušin se mora financirati, moraju se financirati određeni tekući i svi drugi izdanci i budžetski korisnici itd. Dakle, u skladu sa svojim zakonskim ovlaštenjima, ja sam
tako postupio i otkočio procese, sve procese na području općine Buživa. Zbog čega i koji su motivi bili općinskog vijeća usred, evo, malo promijenjeni okolnosti unutar općinskog vijeća, dakle zašto vijećnici nisu pokazali stepen odgovornosti prema financiranju mnogih stvari na području općine Buživa i kapitalnih projekata, zašto nisu se odlučili, dakle ja o tome danas ne želim pričati. Ovaj budžet općine Buživa u ovom iznosu, dakle, predviđa nastavak izgradnje kapitalnih investicija, prije svega financiranje kapitalnog projekta izgradnje vodovoda u mjesnoj zajednici Konjodor, vodovoda Pivnice, dakle, gdje preko 500 domaćinstava, dakle, ima problem sa vodom, dakle, sa određenim iznosom, dakle, koji je naše učešće sa 100.000 maraka, operativnih 100.000 maraka za taj projekat, dakle, gdje ćemo tražiti sredstva i sa više nivoa da konačno krenemo sa tom investicijom, nastavljamo sa izgradnjom Doma kulture, dakle, u koji trebamo uložiti, evo, iz svog budžeta 100.000 maraka i očekujemo i sredstva sa više nivoa. Nastavljamo sa izgradnjom lokalne putne mreže, financiranjem, evo, po prvi put u budžetu 50.000 maraka za stipendije. Puno je priče bilo o amandmanima i o tome zašto ja kao načelnik, kao ovlašteni predlagač nisam bio spreman prihvatiti određene amandmane. Činjenica da amandmana nije bilo puno, svega 20, dakle, na obe odluke. Dakle, to govori o tome da je načelnik predložio budžet ipak u najvećoj mogućoj mjeri, dakle 90% skoro prihvatljiv za sve stranke, za ukupno općinsko vijeće. Dakle, taj mali broj amandmana, dakle, govori o tome. Međutim, ja nisam bio spreman prihvatiti, dakle, skidanje određenih sredstava za koji se tiču funkcionisanja organa uprave, funkcionisanje općine Buživa. Dakle, nisam bio spreman da se zadire u plaće zaposlenika, dakle, u postojeće plate postojećih zaposlenika. Dakle, većina određena tad koja je bila na sceni, dakle, zadirala i u taj dio. Nisam bio spreman da se skidaju određeni projekti, a da se daje taj iznos sredstava na druge projekte. Ja sam to rekao onaj dan na vijeću, dakle, ja preuzimam obavezu da tražim rješenje za sve projekte koji su bili u amandmanu, ali nema niko pravo da skina određene projekte određenim mjesnim zajednicama i tako dalje i prebacuje i na druge projekte. Mi moramo zajedno tražiti rješenje za sve projekte na području općine Buživa, a ne jedne iz političkih ili nekih drugih razloga kažnjavati, davati drugima i tako dalje. Dakle, to nisu bili prihvatljivi amandmani za mene. Naši projekti, naše mjesne zajednice, naši građani, dakle, su građani općine Buživa. Ovo je budžet općine Buživa, ne bilo koje politike. Dakle, ovo je budžet isključivo općine Buživa, naših mjesnih zajednica, naših građana i tako dalje. Nisam bio spreman skidati grant za Međus, dakle, u iznosu 50%. Predviđeno je, dakle, skidanje granta Međusu islamske zajednice koji je stariji, najstarija institucija na području općine Buživa, dakle, nisam bio spreman da se skidaju ti grantovi i još neke druge stvari, druga financiranja i tako dalje. Dakle, smatram i odgovorno tvrdim da je budžet realan, da je budžet provodiv i da ćemo mi budžet, ako Bog da, izvršiti, dakle, u najvećoj mogućoj mjeri i da ćemo realizirati sve one projekte koji su, evo, i prije mene započeti. Ja nastavljam, dakle, realizaciju svih onih dobrih projekata na području općine Buživa koji su i u ranijem periodu započeti i nadam se da je ovo budžet, dakle, koji će stabilizirati budžetske financijske prilike na području općine Buživa. Mi ćemo tražiti rješenja i na višim nivoima, tražiti sredstva od viših nivoa, dakle, udružena sa našim, sa sredstvima naših građana i realizirati projekte koje smo planirali u ovoj budžetskoj godini. Evo, toliko što se tiče ovog uvodnog dijela. Evo, ovaj, vi ste dobro rekli da želite pričati o tim, da kažem, toj političkoj neslozi između pozicije i opozicije, međutim činjenica je da se pozicije i opozicije razlikuju svojim razmišljanjima i promiješanjima. Mene je
rekli ste kako je moguće da su oni prihvatili nacrt budžeta, ono isto što je bilo i u prijedlogu, zašto odmah nisu podneli amandmane. Ja sam vas htjela biti za te amandmane, vi ste meni prilike stvar nama već ovdje jasno o čemu se radi. Kako to objašnjavate, dakle, da je u nacrtu sad bilo ok, u prijedlogu ne, i da li očekujete i dalje, dakle, ovako trvenje, da kažem, i razmimoilaženje stavova, mislim, ovo je stvarno, mislim, neka isključivost da ovdje pitanje. A vidite, nacrt budžeta je jednoglasno prihvaćen. Bez jednog zaključka, bez jedne primjedbe na sjednici općinskog vijeća. Bez jedne. Dakle, jednoglasno usvojen, prijedlog budžeta je u određenim stavkama evo izmijenjen. Ono što je bio kamen spoticanja, dakle, popunjavanje određenih radnih mjesta u općini Drniš. U odnosu na nacrt, ja sam smanjio taj predviđeni plan popunjavanja radnika u organu uprave, obzirom da organ uprave pojedine službe, dakle, nemaju dovoljno kapaciteta da izvršavaju svoje obaveze. U odnosu na nacrt, ja sam tu stavku još smanjio za dva zaposlenika. Dakle, radi se o jačanju organa uprave, općina Vuži mora raditi svoj posao, građani ne smiju čekati, mi moramo biti servis građana općine Vuži. Dakle, to je ona koja je primjedba kasnije se pojavila, evo i kroz amandmane i tako dalje. Dakle, u tom dijelu ja sam još popravio u odnosu na nacrt. Međutim, okolnosti na samoj sjednici, zadnjoj sjednici, su se promijenile unutar tih političkih snaga, o čemu ja evo ne bih govorio, to je već stvar vijeća, stvar politika unutar vijeća, međutim ja očekujem u narednom periodu da ćemo imati bolji, funkcionalniji, sa više uvažavanja i vijeća i načelnika, dakle da ćemo imati bolje odnose u narednom periodu i na onaj period blokada bez obrazloženja, bez bilo kakvog valjanog razloga da se odbijaju određeni materijali načelnika samo zato što je načelnik predložio, ja vjerujem da je taj period iza nas. Evo taj period te nekakve neprirodne, neprincipijalne koalicije unutar općinskog vijeća, ja vjerujem da je iza nas. Amandmani su došli uglavnom od strane opozicije ili... Jasno, opozicije. U stvari tad pozicije. Tad pozicije, dakle, zajedničkog kluba Stranke za Bosnu i Hercegovinu i kluba ASDA, dakle, ti amandmani su došli u predviđenoj proceduri, ja kao predlagač sam se izjasnio o tim amandmanima, već sam evo rekao zašto su ti amandmani neprihvatljivi i dalje stojim kod tih stavova. Ja sam htjela još pitati, s obzirom da bih htjela stvarno staviti priliku, pošto smo u Vužima, ne dođemo često. Vi ste nešto već onako kratkim crtama rekli kada je u pitanju trošenja, odnosno kako će budžet biti raspoređen, pa bih voljela da mi ipak nešto više kažete o tim kapitalnim projektima. Dakle, navodi se da je to vodovod, da je to program kulture, da je to lokalna putna mreža i ove projekte koje prvi put uvodite, poput stipendiranja, šta ja znam, jednokratne pomoć provodiljama. Znači da vam kažete nešto više o tome. Dakle, kada je pitanje vodovod, gdje su ključni problemi, dakle, koja je to nasilja nisu još uvijek riješena, komunalno, odnosno slobodno. Vidite, generalno mi imamo problem sa vodosnabdjevanjem i u narednom periodu ćemo ulagati više u vodosnabdjevanje u tu vodovodnu mrežu. Ono što je gorući problem jeste mjesna zajednica koja je nadzire izvorište pijenice. Dakle, mi sve procedure ka konačnoj investiciji od počinjenja radova, dakle, već smo priveli kraj. Nadležno kantonalno ministarstvo nam je izdalo urbanističku saglasnost, dakle, sad čekamo građevinsku saglasnost. Iz ranijeg perioda od federalnog ministarstva imamo neutrošeni 70.000 maraka, sa ovi naši 100.000 maraka i sredstava koja očekujemo također i od federalnog ministarstva i od federalnog fonda za zaštitu okoliša i kantonalnog ministarstva iz vodnih naknada, dakle kantonalnog ministarstva poljoprivrede, dakle da zajedničkim sredstvima počnemo realizirati ta sredstva. Dakle, mi smo već što se tiče odobrenja, saglasnosti, evo, procedure i minimuma tih početnih sredstava, dakle, mi smo spremni i očekujemo u ovoj godini da ćemo konačno početi sa radovima na tom vodovodu, obzirom da je to strateški vodovod u ovom trenutku za područje općine Bužimo, neće samo snabdjevati mjesnu zajednicu Konjodor koja ima evo, 500 domaćinstava, oko 5.000 dakle, građana, dakle, je bez vode, on će u budućnosti snabdjevati
i druge mjesne zajednice, susjedne mjesne zajednice i bit će dio ukupnog integralnog, dakle, vodovodnog sistema na području općine Bušimovci, nam da kapacitet, dakle, dozvoljavaju da on bude ovako opštinski projekat, jer imamo gore u najekstremnijim uslovima, dakle, 14 litara u sekundi, dakle, taj vodovod. Projekat Doma kulture ove godine, evo, mi ćemo nastaviti i očekujemo da ćemo u završenom potkoblju Doma kulture opremiti jednu vijećnicu, dakle jednu salu ovako za sastanke, vijećnicu, da prevaziđemo ovaj način, dakle, održavanja sjednica općinskog vijeća, da će to biti jedna moderno opremljena vijećnica gdje će i vijeće, dakle, moći raditi u punom onako kapacitetu. Putnom mrežom, prije svega mislim na povezivanje mjesnih zajednica koje još nisu povezane sa centrom općine, sa asfaltnim putem, to je mjesna zajednica Radoč, mjesna zajednica Vrpolska, imamo još određenih LKS-ova Rijeka, određenih bitnih projekata koji nisu te prirode, koji ne povezuju mjesne zajednice, ali su nam bitne, evo, put Eminči, Ardići, dakle, i još neki drugi lokalni i nekategorisani putevi na području. Vezano za obilaznicu, ono što smo imali problem, što je i dalje problem, je rješavanje imovinsko-pravnih odnosa. Kao načelnik ja sam inicirao, dakle, izmjene regulacionog plana centra Bužim, dakle, na tragu rješavanja problema za obilaznice, međutim, evo, u protekle 3-4 sjednice općinskog vijeća nije imao sluha, dakle, da prihvati da počnemo sa izmjenama regulacijalnog plana kako bi to malo prilagodili investitoru, odnosno kantonalnoj direkciji cesta, dakle, koja je investitor za obilaznice, koja ima već određena obezbeđena sredstva i nadam se da ćemo prevazići taj problem, da ćemo, evo, izaći malo u susret tim ljudima koji osporavaju, dakle, izgradnju, dakle, iz svojih određenih interesa, da ćemo otkočiti taj projekat i da ćemo ove godine započeti drugu fazu za obilaznice. Znamo da je ona došla od ulaza u općinu, dakle, ulaza u centar opštine do džamije, od džamije sad bi trebala do osnovne škole i sa te dvije faze mi bi na određeni način, dakle, izbjegli ovaj sami centar i ovu gužvu u centru općine Bužim. Obilaznica, ne trebamo govoriti koliki značaj ima, kada uzmemo samo pokazatelj da je to jedina ulica kroz centar općine, da imamo osnovnu školu koja ima 1500 učenika, dakle, sa područnim školama, možda nešto manje ovdje, kada imamo srednju školu sa 750 učenika, dakle, sva ta djeca, svi ti učenici, đaci, kad izađu na ulicu i sva ta vozila, sve to, dakle, dovoljno govori o opravdanosti te investicije na području općine Bužim, ali evo, nadam se da ćemo mi završavati tako. Dobro, spomenuli ste, u stvari još vas htjela pitati za vrtić, kako se u stvari odvijaju. Ja znam da nisam mogu naći određenu lokaciju, pa objekat, pa sredstva, dokle se stiglo sam pričao? Vidite, vrtić je već onako priča od 3-4 godine od same inicijative na skupštini, odnosno prema vladi se išlo od našeg kantonalnog poslanika gospodina Mulalića, dakle, koji je inicirao osnivanje vrtića na području općine Bužim, dakle, kasnije vlada donijela svoju odluku, skupština donijela svoju odluku i obavezao se kanton da će izgraditi, dakle, prije prelaženja predškolskih ustanova na općine u nadležnost općina, da će izgraditi objekat. Međutim, evo, određena sredstva minimalna su planirana već 2-3 godine u iznosu od 50.000 maraka za izgradnju vrtića i ima jedna privremena lokacija, nadam se privremena u Zaradostovu, dakle, ja nisam upoznat u kakvom je stanju dali vrtić, da znam da je imenovan direktor upravni odbor, dakle, tamo da određeni ljudi se već zapošljavaju, dakle, a nemam informacije apsolutno da li radi vrtić. Ja sam razgovarao sa direktorom, razgovarao sa upravnim odborom, predlagao neka adekvatnija, bolja rješenja za vrtić, privremena rješenja na području općine Bužim, dakle, da to bude u centru, da ne bude ni u jednoj mjesnoj zajednici, dakle, jer nije baš primjereno, nije funkcionalno da je vrtić u mjesnoj zajednici, dakle, međutim, evo, nema povratne informacije da li su te lokacije, dakle, koje su
ovako izvjesne i provodive. Dakle, da li su te lokacije prihvaćene, pa onda poslije čujem da tamo ima neke aktivnosti, da nešto pa građani pitaju gdje je vrtić, djeca, šta ćemo, kako ćemo i tako dalje. Dakle, nema dovoljno, niti neko traži, obzirom da, evo, vjerovatno načelnik i nije nadležan za, trenutno nije nadležan za te aktivnosti, dakle, vam je puno niko evo i ne pita oko tih aktivnosti. Ministarstvo, još uvijek je vrtić, predškolske ustanove su u nadležnosti kantonalnog ministarstva. Još ste spomenuli samo, ali ja se vinjačno odbiljavim za stipendije i za ovu jednokratnu novčanu pomoć za Vidite, mi smo svake godine, evo, zadnjih 5-6 godina dijelili stipendije, ali su one bile, evo, bio je manji iznos. Ove godine, u stvari prošle budžetske godine, kroz rebalans, evo, po dolasku, dakle, na ovu poziciju, putem rebalansa zajedno sa općinskim vijećem, mi smo, dakle, po prvi put dodijelili za neki 60.000 maraka stipendije za naši 118 studenta. Dakle, to je ovako bila prva pozitivna priča u mom mandatu načelnika, dakle, jesu manje stipendije bile, ali smo išli, dakle, da ne izdvajamo nikoga od studenata, svi oni koji su uredno predali zahtjev za stipendiju, dakle, dobili su stipendiju. Ove godine, evo, također smo na tom nivou 50.000 maraka, vidjet ćemo do kraja godine ukoliko bude zahtjeva i ukoliko, dakle, bude potreba, dakle, gledat ćemo možda kroz određeni ili rebalans ili neki drugi način financiranja, ali da dođemo do konačnog cilja, dakle, da otprilike svi studenti kojima treba stipendija sa područja općine Bušin koji su u stanju potrebe, dakle, da obezbedimo na određeni način stipendije za naše studente koji, hvala Bogu, ima odavde do Sarajeva, do Beograda, pa i do Graca i do Beča, ukupno oko nekih 300 studenta sa područja općine Bušin studira na univerzitetima širom i države i regione. Evo, i za ovu samu pomoć u godinama, te prvi put ili dan? Evo, to ovo je jedna stavka koju smo obećali, koju smo rekli da ćemo izvršiti. Ove godine je to planirano u jednom manjem iznosu, ali evo, smatram da ćemo iduće godine i taj iznos popraviti, da ćemo putem Centra socijalni rad sve one nezaposlene porodilje kojima kanton već daje 100 konvertibilnih maraka, dakle da je općina isti taj iznos od 100 jednokratno 100 konvertibilnih maraka putem Centra socijalnog rad realizira. Dakle, to je ono što najmanje općina može učiniti za novorođenčad, za roditelje, dakle, koji su evo, i u ovim teškim ekonomskim vremenima u stanje velike nezaposlenosti, dakle, evo, hvala Bogu, odlučuju se, dakle, na porodice, odlučuju se, dakle, da imaju djecu. I evo, to je jedan mali znak pažnje i poštovanja prema tim roditeljima i prema toj našoj djeci. To hvala, hvala.